Već punih 15 godina centri izvrsnosti Varaždinske županije mjesta su gdje nadareni i visoko motivirani učenici osnovnih i srednjih škola iz Varaždinske županije stječu napredna znanja i vještine. Zbilja je zadovoljstvo danas proći kroz ovaj centar izvrsnosti, odnosno ja bih rekao izvrsni centar izvrsnosti u Republici Hrvatskoj. Čestitke na 15 godina zbilja sustavnog predavnog rada svima koji su to doveli do ove razine koje smo danas imali prilike vidjeti. Trebaju nam mladi ljudi, trebaju nam pogotovo talentirani mladi ljudi i treba im omogućiti sve da mogu razviti ono što, za što su sposobni. Treba ih osloboditi svega ostalog, ali pružiti im potporu u znanju i sticanju znanja. Ministar Fuchs naglasio je da će ministarstvo i dalje podupirati rad centara izvrsnosti, a u izradi je i pravilnik o radu s nadarenim učenicima. Povjerenstvo za izradu pravilnika kreće, ja mislim, od sljedeće nedjelje ili možda tjedan iza sa radom. Unutra će svakako biti, odnosno jesu, znam da jesu i predstavnici iz Varaždinske županije. Nakon izrade tog pravilnika ide na javno savjetovanje i onda ćemo finalizirati takav pravilnik i vjerujem da će onda i sami centri izvrsnosti nešto lakše funkcionirati, a i neke stvari će biti bolje uređene. Učenici polaze 13 centara izvrsnosti koji imaju sjedišta u srednjim školama na području Varaždinske županije. U njima radi 168 mentora. Pokriveno je široko područje znanosti i kreativnosti. Matematika, informatika, kemija, biologija, fizika, likovna umjetnost, nacionalna povijest, hrvatski jezik, šah, poduzetništvo, komunikacija, robotika i astronomija. Centri izvrsnosti, kao još nekoliko programa, nama kao Varaždinskoj županiji, kao obrazovnom sustavu Varaždinske županije, dali su jednu stratešku prednost u odnosu na druge. Svaka sredina, da li je to država, da li je to županija, da li je to grad, mora imati sposobnost stvarati, zadržavati i privući talente. U ovih 15 godina mi smo pokazali da možemo stvarati talente. Ne samo to, ušli smo i u Europsku mrežu za nadarene, tu smo jedan od 25 europskih centara, jedini u Hrvatskoj. Model rada Centara izvrsnosti Varaždinske županije primjenjuje se diljem Hrvatske, a uspjesi učenika na nacionalnim i međunarodnim natjecanjima potvrda su kvalitete. Da bi naši učenici mogli dobiti koju informaciju više, da bi se mogli baviti oni što vole i žele, upravo zbog toga su formirani ovi centri izvrsnosti. Naravno da je za to trebala jedna logistička infrastrukturna podrška. Ja mogu reći da smo upravo zahvaljujući Upravnom odjelu za obrazovanje, kulturu, šport Varaždinske županije i pročelniku Huđeku, našim ravnateljima, profesorima, voditeljima svih tih naših centara izvrsnosti u tome uspjeli. A da smo uspjeli, o tome nam govore sve ove silne medalje koje naši mentori, odnosno učenici, osvajaju na svjetskim i međunarodnim takmičenjima. Istovremeno se prate suvremena tehnološka kretanja i priprema učenike da budu tržišno konkurentni, a čvrsta veza obrazovanja i potreba u gospodarstvu ostvaruje se u strukovnim centrima izvrsnosti. Suvremena kretanja ogledaju se i u projektu Dizel, u sklopu kojeg se sve škole na području Varaždinske županije pripremaju za proizvodnju vlastite energije. Za sad 40% naših škola to ima. Ove godine smo potpisali ugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja za još 12 i pripremamo 10 novih škola. Jer, kao što vidimo, to je danas potreba. A potrebu za novim znanjima polaznici centara izvrsnosti zadovoljavaće radeći u suvremeno opremljenim prostorima i na suvremenoj opremi uz pomoć svojih mentora.